Nagradu za životno djelo dobili su Branko Hajstor, Danko Mauša i Željko Blažić. Željko Blažić vlasnik je i direktor jednog poznatog poduzeća koje je u 20-ak godina od male radionice pretvorio u uspješno i prepoznatljivo ime. Ja sam tamo gledali neke sličice kad sam počet kako to sve skupa smiješno izgledalo. Danas sam napravio jedan ozbiljan pogon koji radi 80% izvozne programe. A u svemu me najviše veseli što su to moja djeca prihvatila i danas su oni nosioci posla i ova nagrada i sve skupa. Više mi znači ovo što sam ostavio traga ja sa svojim poslom i nekakav napredak u obitelji. Obiteljski posao, to je bio od uvijek od početka prepoznatljiv. I evo, ništa, veselim se svemu tome skupa. Povelja Hrvatske obrtničke komore pripala je Mithat Sahtičiju, Damiru Grohovcu i frizeru Ivanu Peradeniću. Svaka nagrada puno znači. Dobio sam već dosta nagrada i stvarno jako sam zadovoljan sa njima. Tako da uvijek se veselim tome. I na kraju, nagradu vrijedne ruke zaslužili su obrtnici Ivica Benić, Vjekoslav Žužić, Miro Brborović, Ante Perčinić i Vlasta Janeš.